Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, dobra vam večer u novom izdanju sportske emisije Time Out. Večeras teme automobilizam, ženska odbojka i na samom kraju emisije vaterpolo. Zaista je dosta zanimljivosti, dosta lijepih rezultata, što pojedinačno, što ekipno, momčadski. Sve važnije rezultate možete svakako tijekom emisije pratiti u trakici koja se vrti, gdje možete pratiti sve rezultate odigranih utakmica, nekih čak i turnira. Što se tiče automobilizma, najavio sam u samom uvodu, bilo je zaista lijepo, ne ovaj put u Dubrovniku, ali je u Dubrovniku lijepo što se tiče osvojenih i plaketa i pehara i tako dalje diljem županije. Održana je noć prvaka u Zagrebu, a što se toga tiče, detalje će nam otkriti moj večerašnji gost Maro Franić. Maro, dobra večer i čestitke. Dobar večer, hvala na čestitkama i pozdrav svim gledateljima Dubrovačke televizije. Rekao sam noć prvaka u Zagrebu, ne jedna noć, zapravo dvije. Što se tiče Haksa, što se tiče Hrvatskog auto i karting saveza, ovaj put zaista jedan jedinstveni događaj. Tako je, moram priznati, u Hrvatskoj ove godine prvi put da je napravljeno noć prvaka u subotu i proglašenje kompletne sezone autosporta u nedjelju. Znači, Haks je po uputama FIA, FIA je krovna institucija automobilizma na svijetu, je dobila preporuke da u subotu, to jest dan prije, napravi samo za prvake. Znači, tu je bilo samo nas 26, mislim, prvaka Hrvatske u disciplinama automobilizma i tu smo mogli dovesti naše sponzore, ljude koji nam nešto znači i tu je bila, moram reći, krema de la krema od političara do ljudi iz ministarstva, bili su ljudi iz Hrvatskog olimpijskog odbora i imali smo sjajnu večer koja je trajala oko tri sata sa lijepom večerom, sa dodjelama svim, tako da moram reći da prvi put i izuzetno napravljeno na vrhunskom nivou, na vrhunskom mjestu i svi smo bili prezadovoljni. Vjerujem kako ovo bilo samo službeno 3 sata, kako je trajalo da se to nastavilo do dugo u noć, kako zapravo i priliči vama i svim ostalim ljubiteljima ovog sporta, pogotovo sponzorima bez kojih zapravo je nemoguće opstati. Naravno, bilo je stvarno vrhunski, znači uz sva te dodjele koje smo dobivali, uz direktan prenos na televiziji, znači bila je večera, bila je muzika, stvarno nam je bilo super i stvarno smo se osjećali kao prvaci Hrvatske napokon, da smo pravi prvaci. Stvarno su ljudi iz ministarstva bili s nama, iz Hrvatskog olimpijskog odbora, iako nismo olimpijski sport, ali smo u olimpijskom odboru i pričali smo s tim ljudima. Zanimalo ih je što je to automobilizam, kako mi to radimo i tako da smo full zadovoljni i bilo je super. Da, dodijeljene su zaista mnogobrojne nagrade, što pojedinačno, što klubski, razne dijamantne kacige, odnosno volani i tako dalje. Dvije nagrade su evo iza tvojih leđa. O čemu se točno radi? Tako je, mi smo, mislim, po šesti put do sad dobili zlatnu plaketu Hrvatskog auto i karting saveza. To smo dobili za trostruki naslov prvaka Hrvatske na kružnim utrkama, znači 2020. 2021. i 2022. smo bili ekipno prvi. Znači, nastali smo niz prije toga, svi smo dobili za 3 godine i to je najveća klubska počast i najveći priznanje za klub. A ovo drugo je prvo mjesto, imali smo na kružnim utrkama jedan privatni racing team, Euromarine Das Racing Team. Tu se boduje 3 vozača i bilo je 3 tima, 9 vozača, tako da se vas da borite protiv nekoga, ili protiv kluba, ili protiv tima, ili protiv drugih vozača. I naravno, dobili smo pojedinačno 4 prvaka Hrvatske, smo imali iz Dubrovnika, 2 na krugu, 2 na brdu. I svi smo bili tamo i stvarno smo se lijepo proveli. Da. A evo, poštovani gledatelji, osim Mara Franića, naravno, bilo je tu i odličnih plasmana rezultata prošle godine i ostalih županijskih klubova i predstavnika, naravno. Evo, predlažem sada pogledamo, poslušamo zajedno izjavu predsjednika Hrvatskog auto i karting saveza, što je zapravo rekao nakon ove noći prvaka koja je bila u subotu i nedjelju u Zagrebu. Ova noć prvaka je zamišljena kao jedna ekskluzivna večer za one najbolje. Naravno, mnogo smo učili od naše organizacije FIA,
matične organizacije Međunarodne automobilističke federacije FIA, koja godinama ima takvu noć prvaka, prize giving ceremony. Ono što je najvažnije da su vozači ti, vozači, suvozači i svi ostali sportaši koji su nagrađeni danas, da su sretni, zadovoljni, da su dostojno proslavili svoje rezultate ovdje u Vestinu, 17. katu u našem glavnom gradu, jer ovo je jedna od najljepših dvorana u Hrvatskoj i htjeli smo im pružiti nešto posebno. Ova noć prvaka po prvi puta, ali evo, vele mi, idemo tako i dalje. Pa evo, na svima koji su nagrađeni, na njihovim komentarima gradit ćemo i ovu priču, tako da vjerujem da će biti i u budućem. Moram se naravno zahvaliti uvijek Vladi Republike Hrvatske, Ministarstvu turizma i sporta, Hrvatskom olimpijskom odboru, to su naše krovne institucije koje dosta pomažu i daju veliku potporu našem sportu. I evo, znači uvijek su tu za nas, tako da hvala im i ovim putem i nadam se da će dalje biti uz nas. Sezona brzo kreće, po našim predsjednicima stručnih odbora Draganu Serdenu i Mariju Moslavcu, koji vode autosport i karting, čeka nas uzbudljiva, dobra sezona, prošla bila fenomenalna i zaista čestitam svima koji rade na razvoju autosporta, put nije lagan, ali rezultati govore sve. Upravo tako, evo, rezultati govore sve, a evo što se tiče Maro vašeg kluba, zaista jedna odlična godina. Koliko ste vi zadovoljni i sa nastupom na brdskim stazama i na krugu? Pa mi smo 2022. na početku stavili plan na kružne utrke i da osvojimo ovu zlatnu plaketu. Ona ispunili smo u 100%, znači u 100% učinku je zapravo ambicama, da. A na brdu smo ove godine ostali treći, tu nismo stavili imperativ da budemo, međutim, evo sad ide nova 2023. Tu ćemo malo možda čak i promijeniti, možda ćemo se malo ove godine baciti više na krug, manje na brdo, nismo još se dogovorili točno, slažemo sad ko će što voziti, ali sa 22. smo više nego zadovoljni, sve smo ispunili, a 23. mislim da će biti, a svaka godina je naša, pa mislim da će biti 23. Kako je stanje što se tiče klubova ove godine? Znamo kako, a već smo to spomenuli, mnogo toga diktiraju financije. Imamo li možda klub manje ili klub više? Pa imamo nešto klubova manje, ali imamo i više. Znači, kad se sve to zbroji, mislim da čak ove godine će biti još dva kluba više. Neki su vozači osnovali svoje klubove. Evo, znam da je iz Kradina jedan dobar vozač osnovao svoj klub, pošao iz bivšega kluba San Kristofera, koji je nama prije dvije godine tolike glavobolje zadavao na kružnim stazama. U zadnjoj utrci smo pobijedili da budemo prvaci Hrvatske. Ali to govori samo da mnogi klubovi nemaju konstantu, a u autosportu je najbitnija konstanta. Znači, ako ti ko pojedina želiš biti prvi, nije bitno biti prvi, dvije, tri utrke prvi. Znači, bolje je biti šest utrka drugi nego tri utrke prvi. Tako i klubovi. Malo klubova ima konstantu ko Autoklub Dubrovnik Racing. Mislim, evo sad se, recimo, na brdskim stazama pojavila Župa. I definitivno ove godine su imali dva prvaka Hrvatske, odlične, maloga Jurišića iz Rijeke i Nehada Seferagića iz Bosne i Hercegovine, odlični vozači. Tako da bi ja volio da i Župa i svi ti klubovi imaju neku konstantu, ne da bljesnu jednu godinu, dvije i da ih onda više Stanka. Nema. Mislim da se nadam da će Župa i ove godine biti veoma jaka na brdu. Na krugu imamo već najave od slavonskog kluba da će ići na prvo mjesto klubova. Već nam je najavio rat, ali naravno u onoj dobroj strani, da bude dobre utrke sa Bekerom. On je osnovao ove godine isto novi klub, ide uzeti kružno prvenstvo, ipak u Slavoniju i Baranju nema automobilizma, on od kad je on došao ima 3 godine i tamo je krenuo lagano automobilizam, tako da će sigurno ove godine će imati jaku konkurenciju i na brdu i na krugu, a mi ćemo se posložiti, mi krećemo sa brdskim prvenstvom u Makarskoj, imamo malo problema s kružnim utrkama, prva kružna utrka je tek u 6. mjesecu, sad smo dobili na Grobniku i onda krećemo u Slovakiju. Mislim da će biti 3 Grobnika, Slovakija Ring, Salzburg Ring i tako, bit će zanimljiva sezona do kraja. Da. Nema zapravo puno vremena, evo spomenuo si kako već za par mjeseci, odnosno
mjesec dana započinje nova sezona. Kakva su očekivanja? Što je s vozačima? Što je sa autima? Ima li tu novost? Pa evo, auti se već na veliko rade. Znači, za mjesec dana, to je sutra na vratima. Mato Milković je nabavio novo auto. Naš Mato je vozio prije Juga, sad je nabavio Monstruma od 500-600 konja. Moram spomenuti našeg vozača iz Crne Gore, Dubretu, koji je ove godine imao, je prošle godine TCR-a, ostao je drugi i ove godine sad je u Zengo Motorsport, ko se bavi automobilizam, znaju da Zengo Motorsport vozi svjetsko prvenstvo, kupio je novoga TCR-a, ko što ima Žarko Knego. On dolazi sa novim autom, to su sve auti preko 100.000 eura, tako da svi se pripremaju. Nešto ćemo uvesti mladih, možda ćemo dovesti 1, 2, 3 nova vozača, ali mislim da se ne trebamo bojati ni za brdo, ni za krug. Među prvima ćemo biti. Ja se nadam, naravno, da ćemo biti prvi, ali mi idemo naprijed i nemamo, ono, klub je iza nas. Svi naši ljudi, sponzori, pomalo dolaze i to nešto lagano nabavljamo, grad je iza nas i idemo naprijed. Spomenuo si kako su u planu neka pojačanja. Što je sa ovim sadašnjim vozačima? Je li svi ostaju na okupu? Znači, svi vozači koji su vozili prošle godine ostaju u Dubrovnik Racing, nijedan vozač nam ne ide nigdje. Mm-hmm. Imamo jedno pojačanje koje ne bi sad još iznosio, mislim kad bude... Je li potpisao ili će potpisati uskoro? Pa mislim da je to, u nas nema potpisivanja, u nas je u automobilizmu sve na riječ, ali to je stvarno jedan vrhunski vozač koji je prošle godine haro brdskim prvenstvom i mi ćemo malo staviti sebe, mi koji vozimo krug, doćemo na koju brdsku trku da pomognemo našoj ekipi da napravimo dobar rezultat. Mm-hmm. I kaže, Makarska je prva utrka, zatim nam ide tu Kotor, Malačka i Skradin, to su sve utrke 200 km od Dubrovnika i to nam strašno odgovara radi financijskih troškova i svega. Koliko tu savez pomaže, znamo kako su prošle godine i prošle godine pomagali što se tiče vučne službe, odnosno prijevoza automobila. Kako je stanje po tom pitanju? Pa, može li to biti bolje ili je to već pa sad savez možda? Savez je već imao 3 godine kao kružne prvenstvo Hrvatske, dava nam gratis šlepanje auta, znači s kamionima, nema logistike. To je super. Mada, sad ću vam ja biti iskren, nas dvoje, troje vozača koji imamo, ne znam, malo, ne bih rekao bolje aute, koji imamo malo zahtjevnije aute, mi ne možemo naše aute, ja, moje aute, Žarko Knego, Frano Dubreta, aute ne možemo stavljati na šlepu, jer su to specifični auti koji su toliko spušteni, ne može nam ga svako krca na šlepu, jer tu može doći do štete od par tisuća eura, ako ne znam, neko rukova, tako da imamo naše aute. Ali svim drugim vozačima to je super, tu uštede po par tisuća eura za poć u Mađarsku, u Slovačku, sve to Haks financira. Toga prije nije bilo. Da može biti bolje, može biti naravno, ali treba ići korak po korak. Naravno, uvijek pritiska savez, nikad savez ne smije reći da je najbolji. Da se opusti. Dakle, da se opusti, ali definitivno Štet ne radi do sad najbolji posao u Haksu. Kažem, da li se može bolje napraviti, možda može, ali mi smo zadovoljni s malim stvarima, kad prije nismo imali ništa. Da. Moro, najavio si kako su već neki vozači došli do novih automobila, da su uložili dosta toga. Međutim, što zapravo donosi to ulaganje? Znamo koliko je neizvjesna cijela sezona, ne znamo doslovno što će već sutra biti. Međutim, koliko je zapravo, rekao se, oko 100.000 eura, pa čak i više. Da. To je, mislim, minimalni taj limit što se tiče cijene novog. A da ne spominjemo ostala ulaganja uoči same utrke, pa i tijekom kad se dogode neki kvarovi. Pa najveći, najlakše u stvari, ako ćemo biti pošteni, najlakše je kupiti trkač auto. Vi sad kupite trkač auto, ne znam, pođete na banku, dignete kredit i vraćate taj kredit. Ali sve drugo je totalna katastrofa. Znači, vi morate kupovati gume, morate kupovati gorivo, morate, neću govoriti, ne daj Bože, šteta kad se nešto dogodi. Znači, mijenjač za jedno trkač auto je 10 puta skuplji nego za obično auto. Ne 3 puta skuplji, 4, nego 10 puta skuplji. Tako da, ali gledajte, ovo su sve fanatici, zaljubljenici u ovaj sport. Niko od nas nema toliko sponzora da mi sad možemo staviti prst u uho i reći sad mi idemo, sponzor će da pare, još će mi ostati za kafe. Znači, ono što dobiješ, s tim se pokrivaš, voziš koliko možeš, međutim, problem je što mi mnogo toga i preko svojih mogućnosti financiramo, radimo, ali kažem, imamo dobre rezultate, ne može nam niko ništa reći, znači vas da smo među prvima, u stvari vas da smo i prvi i ljudi se snalaze kako znaju, znači privatne tvrtke, radi se po 12 sati, sve se radi da bi se vozili autotrke i to je jedan poseban osjećaj i
pomogne klub koliko može, grad pomogne koliko može, da bi mi htjeli da je više bi, ali tako je kako je. Da. Vjerujem kako će se ići, ne samo što se vaše kluba tiče i pojedinaca, kako će i ostali klubovi iz naše županije još bolji rezultat napraviti. Ne smijemo izostaviti, evo već si ti zapravo spomenuo tim, ali ne smijemo izostaviti Žarka Knega koji uskoro kreće u nove izazove. Tako. Rekao je kako je spreman, kako želi ispraviti sve ono negativno što se dogodilo prošle sezone. Vjerujemo kako će to biti uspješno za njega ovaj put. Tako, evo Žarko je već krenuo sa treninzima, znači njegov auto je evo sad još za jedno 15 dana gotovo, znači pripremljen je novi setup, pripremljeni su, kupljeni su najnoviji amortizeri, mnogo ljudi neće znati ni što je to, ali recimo on sad ovaj mjesec treći... Što je to? Evo ga, sad da čujemo ovih minutu dvije još. On je kad je kupio to auto TCR, to je tvorničko auto od Seata, top na njega je dobio blištajne amortizere, nema, koji su odlični, koji su. Međutim, Zengo Motorsport vozi prvenstvo svijeta i on vozi na drugim amortizerima. Sad, ne vozi on bez na drugim amortizerima. I sve oni su sad, svoje, naravno, da, sve ima svoje. Žarko nije mogao doći do tih amortizera, može samo doći neko na prvenstvo svijeta. Međutim, našim vezicama, našim poznanstvima, mi smo došli do tih amortizera. Ti amortizeri su kupljeni, oni se sad prilagođavaju za Žarkovo auto i Žarko sad nastupa sa novim setupom, sa svima novima. On sad sljedeću sedmicu ide u Njemačku jer imaju trku, mislim, slagačno su u Njemačkoj ili u Belgiji, ali naravno ne isplati se voziti naš auto. Mi smo sad, to je Žarko Knego i njegov tim, su znajmili auto u Njemačkoj, idu gore trenirati sa tuđim autom, plaćati tuđe auto, samo da bi tu stazu naučili i onda u petom mjesecu sa svojim autom idu gore. Tako da Žarko Knego je poluprofesionarac koji sam sebe financira i mislim ono gdje on vozi, kako on vozi, koje rezultate postiže. Kapa dolje svakako. Kapa dole, mislim ono... Strašno, strašno nešto za jednog takvog mladića koji moramo reći usto, znači on vam dođe, vozi trku, vozi trening, u međuvremenu između trka i treninga sjeda u kombija na laptop i radi. Ja se ujutro dignem u 5 sati, probudim, gledam, on stoji u sobi na laptopu, šalje ponudu. Ja kažem, Žarko, brate mili, kažu on, ako nema ponuda, nema ni voženja nema, u trka. Nema ništa, tako da je to ono... On se stavio stvarno u to i ja mu želim ove godine i nadam se da će ući u među prva pet, a sve što uđe u među prva pet je za mene jedan svjetski rezultat. Da. Pričao sam s njim, rekao je baš da mu je to cilj ove godine biti među top pet, ali naravno da sve to treba ispraviti, nadamo se kako ma treba hoće. I sreće imati, nije da, samo sve, samo... treba imati sreće. Prošle godine da imao malo sreće, bio bi među prvih pet. Da, da. Maro, hvala puno na dolasku, vjerujem kako će ova sezona biti jedna od onih uspješnih, možda čak i najuspješnija što se tiče i kluba i pojedinaca. Vidjet ćemo kako će se biti. Nadamo se, ne samo za vas, nego naravno za sve klubove, da će sve doći uspješno do samog kraja. Hvala još jedan put na pozivu i hvala Dubrovačkoj televiziji što nas prati, jer ipak vi kad imate u medijima prostora, to je i za klub i za nas pojedince super. Hvala još jedan put i pozdrav svih gledateljima i mislim da rezultat će sigurno doći sam od sebe. Hvala Mara, još jednom puno sreće. Hvala. Evo, poštovani gledatelji, toliko što se tiče noći prvaka u Zagrebu oktanskog sporta. Idemo na mali predah, a potom ženska odbojka. Evo nas, poštovani gledatelji, natrag u studiju Dubrovačke televizije. Nakon Mara Franića, čast mi je što prvi put u studiju Dubrovačke televizije mogu ugostiti novog trenera ženskog odbojkaškog kluba Dubrovnik. Dobran večer. Dobro večer vam. Evo, prije svega velike čestitke, treći put danas, čini mi se koliko smo se puta čuli i dogovarali, za treći uzastopni uspjeh u prvoj ligi. Pa da, hvala lijepa. Evo ga, u tjedan dana smo stvarno uspjeli od zadnje pozicije doći do osme i veliki, stvarno veliki je, velika je stvar, no međutim ovoga, napravio bi veliku grešku da uđemo u tu zamku, da se sad nešto likuje. Tek smo na pola puta, nadam se da ćemo nastaviti ovako. Pogotovo što ja vjerujem kako to naši gledatelji dosta dobro znaju, kako je riječ o vrlo mladoj ekipi koja ima uvijek, ne samo što se tiče ženskog odbojkaškog kluba Dubrovnik, uvijek puno oscilacija. Pa je. Pa znate šta? Kad vi dolazite kao novi trener, a ja sam dosta tih klubova promijenio,
generalno uvijek morate, kako bi se reklo, posijati to sjeme odgovornosti, posvećenosti, komunikaciji, povjerenju. Evidentno da se korijen uhvatio i sada samo čekamo plodove. Da. Da. Predlažem sada zajedno, poštovani gledatelji, pogledamo malo, da bacimo oko u Gospino polje kako je to bilo u ovoj posljednjoj utakmici naših odbojkašica koje su skladale Drenovu rezultatom 3-0, bilo je 25-16, 25-20, 27-25. Iako je, naravno, gledajući rezultat bilo glatko, ali evo, što kaže trener, nakon ove glatke pobjede uvijek tu postoje svakako nedostaci. Što se treba ispraviti? Pa znate šta, obično vam je, kako bi se reklo, u tom trećem setu pada, na neki način pada koncentracija, jako teško je zadržati visoki nivo. U svemu tome, na koncu konca, i ta Drenova je dosta nezgodna ekipa. Ako doslovce u pola terena ne opucaš loptu, teško dolaziš do poena i oni ti jednostavno ne daju. A mi smo još uvijek, nismo adaptirani toliko na to da svaku ekipu dobijemo ovako lagano, kao što smo iz Zagreba. I to i konačno smo počeli vjerovati u sebe. Inače, što je glavno zapravo, pogotovo u situaciji kad je klub u donjem dijelu ljestvice. Baš u ovom setu je bila ta fora. Počeli smo dosta smo poena gubili. I kako obično na treninzima simuliramo situacije koje nas mogu očekivati na tekmi, to je znači da hvataš ekipu. I u tom trenutku doslovce je bio takav cijeli set gdje smo ih cijelo vrijeme hvatali i na kraju uhvatili i završili utakmicu 3-0. Da. Tako da, to je dobitak. To je prva stvar, veliki dobitak. Druga stvar, jako lijepa stvar je to da mi nismo igrali, ovo nije naš maksimum, a pobjedili smo ekipu 3-0. To su karakteristike ekipe, dobrih ekipa, tako da vjerujem kad ćemo još podignuti par tih stvari koje su se desile ovdje, nisu bile, kako bi se reklo, na nekom nivou, mislim da bi mogli još dodati još malo par bodova. Eto. Da, možda još bolji plasman nego što je sad. Što se tiče Dubrovnika, zaista, rekli smo već, jedna mlada ekipa. Koliko zapravo može Dubrovnik, znamo da je situacija bila zaista loša. Zaista loša što se tiče poretka. A kakav je poredak prve lige? Pogledajmo zajedno, naravno, uz još jedan stručan komentar trenera. Lijepo je vidjeti Dubrovnik na 8. mjestu, 5 pobjeda. Evo, jubilarna je bila sad u Gospinom polju, 16 bodova. Pa je, ali znate šta, Dubrovnik je svake godine osuđen na jednu te istu stvar. Ne znam, mislim da je slično i u drugim sportima. Mi smo osuđeni na to da svake godine moraš proizvesti novu ekipu. Svake godine tamo si nešto napravio, njih 2-3 odu. Pa onda tako i iduće godine i ove. I onda si u jednom trenutku ti dobiješ klinike koje imaju 16-17 godina i oni postaju nosioci. Što se tiče njih, to je super stvar i što se tiče neke perspektive. No međutim, ti na bazi te priče ne možeš stvarati neki veliki rezultat. Znate. E sada, kad bi bila strategija, stalno davim po tome, ali moram i vas, strategija kad bi bila svih ljudi u gradu da se zaustavi taj odljev mlade djece, nevezano za odbojku, za bilo šta drugo, da vidimo kako ćemo mi tu djecu zaustaviti i da ostanu ovdje. Upravo tako, ne samo ženska odbojka, nego evo, nedavno snimaju i goste iz ženskog vaterpola, ista situacija. Nakon srednje škole, odlazak put većih gradova, najviše prema Zagrebu, i tu se upravo gubi to što ste rekli, i kvaliteta i sve ono što je potrebno možda zagraditi za budućnost i možda još veće plasmane rezultata. Znate što, razumljiva je odluka roditelja. Oni žele svoje djeci dobro. To uopće ne. No, međutim, treba vidjeti koja je strategija grada, znate. Šta grad misli u cijeloj toj priči? Jednostavno. Da. Pa evo, došli ste u Dubrovnik, došli ste u novu dvoranu. Da, pa ono, veliko iskustvo i veliki izazov. Prvenstveno sam došao zato što smo već duže vrijeme smo u kontaktu i ovo ljeto baš nakon jednog kampa koji smo organizirali u Rijeci, cure su me zamolile da dođem ovdje po ljeti, pa sam došao. I onda u 10. i 11. mjesecu baš me bivša trener Mirjana me pozvala direktno
da dođem i da pomognem i da sad da vam ne pričam one bajke, imao sam ponude, bla, bla, bla. Odlučio sam se zato što osjećao sam neku obavezu prema dobrim ljudima da probam pomoć. I eto ga, ispalo je ok, za sada sve kako treba. Divne ljude sam upoznao, od predsjednika Bekića, gospodina Miljka, Prkačina, stvarno divni ljudi. I mislim da kad bi svi ti ljudi, kad bi ostali svi na okupu i nekako... Znate šta, sve se vrti oko strasti. U životu vam je sve, to je sad iz mog kuta, sve je strast. Sad, kad bi ta strast bila pretočena u to što mi želimo, onda bi to bilo... kraj. Da, vrlo, nije da. To komplicirano, znate. Da. Tako da u tom smjeru bi volio da se krene. Pa evo, ovim stopama, ako je vjerovati do sadašnjim rezultatima, utakmicama, pobjedama, vidjet ćemo, nećemo još nešto unaprijed govoriti, ali evo, zaista lijepo vidjeti osmo mjesto. Kako je stanje evo, našim gledateljima, možda malo detaljnije o samom sistemu natjecanja, što nakon odigranog posljednjeg kola? Ma gledajte, mi smo još uvijek u nekoj zoni koja... Pretpostavljam da nećemo više, da nismo više u toj zoni koja direktno ispada, no međutim sad smo u zoni taj play-out. Evo vidite, dvije ekipe su se isto pored toga, s druge strane dvije ekipe su se odvojile koje pretendiraju Super ligi, a nas ovdje ima dosta koji ćemo se ovdje gnjaviti sljedećih 5-6 kola, ko šta, kako, interesi i sve što idu s to. Ono što je bitna stvar i da slučajno ne bi sad pomislili da smo mi nešto spektakularno napravili, nismo ništa. Naš nije cilj ovoga da sad mi budemo, ne znam, koji šesti. Mm-hmm. To, primaran cilj je da mi probamo privući ljude da dođu u dvoranu, da nas gledaju. Evo to. Da se neko novo dijete upiše u odbojku i da na bazi te priče privučemo ljude. A sada, isto kao u životu, ja smatram da svaki, pod navodnicima, svako može biti prvak, znate. Nađe neku pijanu budalu tamo 2 milijuna eura, utrči s parama i budeš prvak i ti kažeš super. Nije to posao. Posao je sasvim drugačiji. Što sljedeće godine, da. Tako što sljedeće sezone. Klub stabilan, da taj vaš sport bude pokret, da je ljudima cilj da svoju djecu stave u to. Jer nije, vi kad napravite prvaka, malo od njih će, ja ne znam koliko će, ja bih volio da sve budu dobre igračice, no međutim, neće moći. No međutim, ove koje neće možda moći postati dobre igračice, postat će ljudi, zaposlit će se negdje drugdje. Drugačije će sve gledati, tako da. Je. Molio bih samo Režu da nam vrati još par sekundi samo na vaše male ekrane, poredak prve lige, da zajedno pređemo zapravo sljedeća dva kola Dubrovnika koji odlazi u Pulu, a potom će ugostiti Zadar koji je na posljednjem mjestu, što znači da bi tu možda Dubrovnik mogao do neke možda još jedne ili dvije pobjede. Ma lijepo da vi tako mislite. Da, da, ali mi ako budemo svi zdravi, znate, mi se nećemo zaustaviti na tome samo. Imamo i poslije mladost u Zagrebu. Mm-hmm. Imamo i taj Varaždin koji želi ući u ligu, pa ako bude došao ovdje da nas pobjedi, stvarno će morati puno energije da potroši. Tako da nećemo se mi zaustaviti samo na Zadru ili... Tako da generalno ova ekipa je gladna pobjeda i ove cure žele da se dokazuju i žele pokazati da se svašta može napraviti s radom. Tako da treba njih pustiti. Ja vam kažem da oni sigurno žele da pobjede sve. Da, pa dokaz je ovo posljednje tri utakmice. Vjerujemo kako će to biti i u nastavku prvenstva. Međutim, sistem natjecanja, rekli ste da je cilj izbjeći naravno to posljednje mjesto, ali kako i što nakon ovog posljednjeg kola liga se dijeli u dvije lige zapravo za prvaka i za ostanak, kako nakon toga šest momčadi ulazi? Pa ne, ovako bih vam rekao, onako... Da li su to dvije, da li su to tri? Je li se bodovi prenose, da. Kako je stanje po tom pitanju? Ne. Bit će vam ovako da prvi ide direktno kao što zadnji ispada direktno. Znači prvi ide direktno, a drugi ide u kvalifikacije sa prezanjim iz Super lige. Znači to je to. S druge strane zadnji ispada, a prezanji ide u kvalifikacije
isto sa prvim iz ove lige ispod. I to je to. To je jedina filozofija. Znači, ovdje moramo biti ispred ovih, da li je to Drenova, Pula, Zagreb, to mi je svejedno, ili možda čak neko drugi. Znači, mi moramo, kako bi se reklo, što više drva nakupiti za zimu. Tako da, to je to. Vrlo jednostavno. Da. Samo treba pobjeđivati, treba misliti na sebe, i misliti na svoju igru i ići napred. Graditi svoj put, da. Tako je, tako. Zanimljivo je zaista, došli ste i rekli ste na koji način ste odabrali Dubrovnik i zbog čega. Međutim, što ste napravili, a pogotovo u ovom kratkom vremenu što se tiče cura, što se tiče cijele prve ekipe koja je zaista dosta mlada, da se ovako svi okrenu ovim uspjesima, ne samo u Gospinom polju, već i u gostima? Pa to je ono, malo prije smo dotakli, znači prvenstveno mi je ta komunikacija, znate, i to povjerenje koje mi imamo, koje mi moramo stvoriti. Ja ne mogu imati odnos sa bilo kim, znači ne mogu tražiti od nikoga ništa ako nemam komunikaciju. Znači prva stvar je komunikacija, povjerenje, odgovornost. Nakon toga idu sve ove druge stvari, ali te tri stvari po mene su jako krucijalne. Druga stvar, ja kao znate u čemu je ovoga, trener mora voditi ekipu, a ne kontrolirati. Znači, ti si vođa i ti ih moraš voditi u tome što ti želiš. One moraju da osjete, konkretno sad cure, one moraju da osjete, aha, to je to. One možda ne mogu sad, znate, u početku kad vi dolazite s nekim novim promjerama, uvijek se nomada dolazi do grešaka, jer nije se ili prije radilo. Da. Na koncu konca ovo je premlada ekipa. Ne znam, Mateja je sada ušla na zadnji poen, ona ide u osmi razred, su se mili. I ovoga, tako da, s te strane, taj oblik, i trebate samo čekat. Radit puno i čekat. Ne znam, ja mislim da imam 120 i nešto treninga ovoga, od kad smo došli. Svaki dan smo dva puta. Ove cure koje ne mogu ući po školu, ne dolaze sat vremena prije popodnevnog trenira, znate, tako, treninga. Tako da, stvarno se, svi smo tu, svi smo u toj priči i ovoga, lijepa je energija na treningu i to je to. Veliki broj ponavljanja, svega i svačega. Vi, znate šta je još? Trener kao trener, morate sudjelovati u njihovim, u tom treningu. Vi ako ne ispravljate greške, a greške sigurno ima dijete koje ima 15-16 godina, vi ako ne ispravljate njihove greške, vi sudjelujete u progresu tih grešaka. Vi sudjelujete u tome da ona više neće postati igrač. Znači, ko će kasnije ispravljati? Tako je. I vi sad morate to u korijenima. I to nije lak posao, dosta je težak. Ovoga, no međutim, kad dođe ono, kad recimo sad u toku tekme, par stvari se desilo što se ne vide, ali vidim ja ovoga. To su neke sitne male pobjede koje je fenomenalno. Znate, vi kao trener, ja mislim, prva stvar, ti moraš, ti ako se baviš nečime, generalno ne bi smio imati nijedan dan radnog staža. Jer ti to voliš. Znate, ja sam ne znam koliko godina u toj odbojci, 40, 35, nemam pojma, ovoga, ja mogu reći da ja to volim, ja to obožavam. Meni do onog trena, dok ja ne idem sa guštom na trening, onda je kraj. Da. Razumijete? Da. Eto, i sad ja želim to prenijeti njima. Tu takvu energiju, aha, to je to. Bez te želje, htjenja i svega. Tako, samo to. Koji ide uz to, nema napretka. Da, ne morate brojati, znate, da se možete okrenuti, da uopće ne vodiš računa o tim stvarima. Što i kako, da. Tako. Hvala vam puno na dolasku u emisiju. Uvjeren kako će biti i ovaj vikend i naravno onaj sljedeći u Gospinom polju također uspješan. Hvala vam što ste me pozvali. Evo, poštovani gledatelji, zaista lijepe vijesti iz Gospinog polja, iz ženskog odbojkaškog kluba Dubrovnik. Po svemu sudeći ćemo ih gledati i sljedeće godine u ovom rangu, ali naravno ne možemo ništa zaključiti bez onog posljednjeg kola kako je to i najavio sam trener dubrovačke ekipe. Idemo sad na mali odmor, a potom se okrećemo vaterpolu. Ostanite s nama. Lijepo je bilo u vikendu za nama u Gospinom polju i što se tiče ženske odbojke, naravno i svih ostalih sportova, ali lijepo je bilo vidjeti danas na bazenu u Gružu, gdje će, nadamo se, uskoro biti
i muzej vaterpola. Održan je ždrijeb za ovogodišnji međunarodni vaterpolski turnir Tomo. Više o tome reći nam čelni čovjek te organizacije, Srđan Gavranić. Dobran večer. Dobro večer vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, rekao sam već u uvodu, lijepo je bilo vidjeti pogotovo što ste i na koji ste način zapravo napravili ovaj uvod za 11. izdanje. Pa evo, jedan prvi korak je iza nas. Danas prošlo je, lani smo napravili taj jedan iskorak na digitalnim platformama da ždrijebanje grupa bude javno, dostupno svim sudionicima putem live streaminga i kako je to doista lani stvarno izuzetno dobro primljeno, odlučili smo to nastaviti i ove godine. Ove godine možda nešto ranije nego prošle. Prošle godine je to bilo nekih 15 dana prije turnira, ove godine mjesec dana. Ja vjerujem da je bilo lijepo za vidjeti. Prije svega nam je drago da djeca mogu vidjeti da je taj njihov turnir dosegao jedan nivo, da tu nema nekakvih zakulisnih igara kao što je to na, mogu slobodno reći, na dosta turnira u inozemstvu, da je sve transparentno i to i potvrđuje broj pratitelja, gledatelja putem live scoringa, putem društvenih mreža, putem TikToka. Tako da, evo. Svih društvenih mreža, da. Predlažem sada zajedno pogledamo samo kratko kako je to bilo na izvlačenju danas u 12 sati. Vjerujem kako je bilo dosta praćeno, s obzirom kako je čak ove godine 64 momčadi. Da, evo, mi smo lani mislili da smo dosegnuli plafon. Međutim, nikad, ne reci nikad, evo, zahvaljujući razumijevanju i ljudi iz javne ustanove, mi smo učinili dodatni napor. Lani smo imali 44 ekipe i mislili smo da ne možemo više. Međutim, zaista razumijevanjem i njihovim i našim trudom da malo presložimo satnicu, raspored, način igranja, uspjeli smo ostvariti ove godine čak 64 ekipe koje će sudjelovati na turniru, 40 u kategoriji U14, dakle do 14 godina dječaci, i kategorija U12 do 12 godina 24 ekipe. Nismo očekivali toliko veliki interes, iznenađeni smo. Na neki način smo i počašćeni i srce nam je veliko, jer znači da radimo dobar posao, da je prepoznat posao u Europi, u svijetu vaterpola. I mi smo doista napravili sve da primimo ove godine što više ekipa. Nažalost, nekim ekipama smo se morali zahvaliti, to još u siječnju mjesecu, s obzirom da je popunjenost, da mi nažalost u Dubrovniku nemamo drugi bazen, nemamo mogućnost podjele na dva bazena, nemamo mogućnost da dalje idemo. I prošle godine smo rekli da je to plafon, ali ja mislim da je ove godine doista plafon. Ali svakako se ruše evo, sve granice. A evo, sve granice ruše. Preko 1000 djece će biti natjecatelja. Ako tu pribrojimo njihove trenere, pa roditelje, pa pratnju, ja mislim da će biti u Dubrovniku tih tjedan dana po Uskrsu preko 2000 ljudi samo zbog Toma. Svi se rekordi ruše. Ja se nadam da će se rušiti dalje. Zahvaljujemo gradu Dubrovniku na razumijevanju koji nas prati evo već 11 godina. Od samog početka, od samog starta rastemo zajedno. Došli smo do velikih visina. Došli smo do toga da se traži naš turnir. Ja još nadam se da će se vrlo skoro naći razumijevanja da imamo i neki drugi bazen u Dubrovniku da bi mogli rasti brojčano i kategorije. Predlažem sada pogledamo zajedno, poštovani gledatelji, kako to bude, pazite sad, na otvaranju jednog ovakvog turnira. Riječ je da kako, evo, ove godine su tu dvije kategorije za djecu. Evo, tako je to bilo na jednom od ovih navedenih turnira u proteklom razdoblju. Ove godine je već 11. izdanje, citirat ću mog kolegu Tončija Vlašića, Liga prvaka za mlade. Pa ja ne mislim da je Liga prvaka, nego čak mislim da je svjetsko prvenstvo. Odnosno, olimpijada. Negdje sam, ako sam dobro čitao na internetu, na zimskoj paraolimpijadi u Pekingu je bilo negdje oko 234 natjecatelja.
E sad usporedite taj broj natjecatelja sa svim suportom koji je imala Olimpijada sa ovih preko 1000 natjecatelja i to djece, dakle djece koju treba posebno paziti, treba paziti na njihovo ponašanje, na sigurnost, na zdravlje i koji je to ogroman teret. Da. Evo, zaista lijepo ovako kad pogledamo kadrove sa jednog godine, naravno, turnira koji su za nama. Nema sumnje kako će stepenica i po ovom načinu otvaranja biti ove godine na još jednom većem nivou. Pa trudimo se, trudimo se. Evo, ove godine mislim da ćemo napraviti iskorak u pogledu ozvučenja, s obzirom da je sama školjka bazena dosta akustički nezahvalna i zvukovi su dosta nerazgovjetni. Ove godine smo pokušali napraviti jedan iskorak u tom pravcu i mislim da će to dati jednu novu dimenziju otvorenja sa svim ovim svjetlosnim efektima, sa bakljama, sa dimovima, u konačnici sa velikim brojem djece, a to sve radimo radi njih. Moram priznat, poštovani gledatelji, kad smo došli na današnji ždrijeb ovogodišnjeg turnira, da je bilo pa jedno desetak što mladih, što nešto starijih iz organizacije i što vode i društvene mreže, naravno i sve ono što je važno bilo za ždrijeb momčad koji je išao uživo diljem svijeta, odnosno diljem ovih država koje su tu, koje će sudjelovati. Koliko je zapravo u organizaciji ovakvog jednog turnira gdje će doći, evo, kako ste i najavili, više od 1000 mališana uz, naravno, svu onu pratnju? Pa, ja sam izuzetno ponosan na moju ekipu. A kad bih vam rekao da sam ja tu daleko najstariji i možda tri puta najstariji od prvog sljedećeg iz ekipe, to bi bilo možda iznenađujuće. I da u cijelom tom timu ima pet, uvjetno rečeno, ozbiljnih ljudi. Svi su ozbiljni, ali uvjetno rečeno ozbiljnih ljudi u timu. U užem timu nas je pet i sve drugo počiva na oko 100 volontera koji su svim srcem tu. Ovaj turnir je entuzijazam i ljubav. I djeca su volonteri, jedva čekaju cijelu godinu razmišljajući kako bi mogli popraviti nešto u odnosu na prošlu godinu, što je bilo loše, što ćemo popraviti, što možemo novo uvesti. Tako da, ja doista sam presretan i zahvalan sam i medijima koji nas prate i pozivam ih da još i ove godine ponovo poprate te medije. Pozivam roditelje da dovedu u vremenu od 11. do 16. pogotovo na to svečano otvorenje koje će biti 12. u 21. sat, da dovedu svoju djecu, da vide, da budu dio tog spektakla. Mislim, to je organizacijski izuzetno zahtjevo. Kad vi promislite da morate unutar jednog sata dovesti 1100 natjecatelja na bazen i unutar jednog sata ih vratiti sigurno u hotele u kojima su smješteni, gdje opet zavisi od večera, baziona i tako. To je nevjerojatna organizacija i zahvalan sam ne samo kažem gradu Dubrovniku koji na svo vrijeme to prati i ovom velikom broju volontera na koji sam izuzetno ponosan. Zahvala sam i svim onim, ne smijem ih ovdje spominjati, da ih ne reklamiram, donatorima, pomagačima, ljudima koji nam tako od srca pruže ruku u cijeloj toj organizaciji, gdje ne pitaju ni vremena, ni novca, ni truda za to organizirati. Pazite, ti mladići, te djevojke, to su sve srednjoškolci uglavnom. Nešto je mojih suradnika sa fakulteta i netom završenog fakulteta. Evo, mi danas smo cijeli dan u pogonu. Daleko je turnir, ima do njega još mjesec dana, ali mi smo jutros od 8 sati, evo, do malo prije smo u pogonu. Da, I to je nevjerojatan entuzijazam i stvarno im od srca zahvaljujem. Da, predlažem sad da pogledamo kratko, naravno, kadrove nekih utakmica koje su, naravno, odigrane u proteklom ovom razdoblju. Kako i na koji način možemo, to jest što možemo očekivati već 11. travnja? Je li prva utakmica po onom standardnom rasporedu od ranih jutarnjih sati? A da, upravo zbog toga što smo učinili sve i proširili na maksimalnih 40
Naime, mi smo prvotno imali planirano da imamo 24 ekipe u 14 i 20 ekipa u 12. Dakle, mi smo za skoro 20 ekipa povećali broj ekipa. Samim tim smo morali povećati broj termina, broj utakmica. Nažalost, bili smo limitirani i smještajnim kapacitetima, s obzirom da... Koji su hoteli u obnovi, koji su otvoreni. Tako je. Tako da i to nam je dodatnu teškoću stvaralo. Mi krećemo svako jutro u 8 sati ujutro. Prva utakmica, zadnji termin utakmice u 10 sati navečer. Dakle, negdje završava u 10.45. Utakmica, nema prekida. 212 utakmica će se održati u 6 dana. Izuzetan napor i za organizaciju, i za ljude za stolovima, unutar školjke, mjeritelji vremena, zapisničari, suci, hostese koje moraju dovesti, odvesti sve te ekipe. Izuzetan napor. Ja se jednostavno nadam da će ipak to sve skupa lijepo proći. Vjerujem da je otvoren hostel na bazenu u Gruđu, da bi vama bio tu smještaj ovih 5 dana turnira. Pa i bez hostela. S obzirom kako je od 8 do 11 na večer. Da. Zaista fenomenalna stvar što se tiče ne samo našeg grada. Vjerujem kako je ovo prepoznato, a jest i u Hrvatskoj, naravno, i svim ostalim državama. Započinju prijave, što ste rekli, već u prvom mjesecu bilo dosta toga otkazano. Prijave započinju u krajem listopada, mm-hmm. ali su gotove, lani su bile gotove 16. siječnja. Mm-hmm. Ove godine smo zaključili prijave 29. prosinca. Dakle, znači, u nepunih mjesec i pol dana se javilo previše ekipa, tada smo napravili iskorak organizacijski da prihvatimo sve ove koji su se javili. Nažalost, neke države za koje smo mm-hmm. htjeli da dođu, nismo ih više mogli primiti, tipa Gruzije, tipa Moldavije. Ove godine smo se zahvalili, ali ja vjerujem da ćemo biti u mogućnosti ih dogodine primiti, jer ovaj turnir je prepoznat, svi ga traže. Ovaj turnir ima kvalitetu momčadi koji dolaze. A posebnu draž toj djeci, osim ljepota Dubrovnika, Zidina i tog bazena, daje i to što turnir sude najbolji evropski, odnosno najbolji međunarodni svjetski suci. Turnir su pohodili do sad Margeta, Stavridis, Putniković, Derivju, od naših Savinović, Rak, Vuletić, tako da to je dodatna jedna dimenzija više ovome turniru i tako će biti, ja vjerujem, ove godine upravo smo sa Lena Kvatik uspjeli dogovoriti da nam dopuste da najbolji međunarodni suci dođu na turnir. U tom periodu, da. Evo, na samom kraju i emisije, naravno vašeg gostovanja također, kako je stanje što se tiče juga, koliko možemo, vjerujem kako ste u koordinaciji s trenerima, koliko zapravo dubrovačka momčad može? Čujte, ja sam srcem i dušom vezan za juga, ali kad je riječ o tom turnamentu, te emocije su sklonjene u najdublji kutak dole i mi nismo ovdje... Da se ovdje, prođe ostalo u najboljem redu. Mi nismo ovdje radi juga, mi smo ovdje radi djece, radi njihovog doživljaja prvenstva i meni je najvažnije da djeca uživaju i da su djeca zdrava i sretna. I da poslije godinu dana i više o tome pričaju. Ja sam presretan kad vidim, kad putujem sa jugom po svijetu, da djeca nose ruksake tomu turnament. Da se to zapravo i dalje koliko su oni godina, ponosni što su bili na tom turniru. Došli, da. Kad i zapravo na koji način, kako započinje cijeli sistem dolaska momčadi, vjerujem kako je to par dana prije? Prve ekipe nam dolaze već na Uskrs i odlaze ponedjeljak i utorak poslije Uskrsa. Dakle, praktički u predsezoni imamo nekih 7-8 dana boravaka ekipa ovdje, što je značajno i za dubrovačko gospodarstvo i dubrovački turizam, i to je bio jedan od ciljeva turnira koji je povezan, dakle, sa tim terminom. Mm-hmm. A zbog čega je to? Zbog toga što imamo tada i otvaraju se avio linije, tako da je puno lakši dolazak u Dubrovnik. Baš zbog toga. Tako da.
Što reći, evo, osim hvala vam puno na dolasku u emisiju, evo, puno sreće i ove godine. Hvala i vama što ste pozvali, hvala što pratite turnir i ja vjerujem da ćemo ga dostojno pratiti i ove godine. I pozivam svi druge da dođu i da prate turnir. Hoće svakako i Dubrovačka televizija, nadamo se svi ostali naši mediji. Hvala još jednom. Hvala. A poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili večeras uz Dubrovačku televiziju, uz sportsku emisiju Time Out. Ostanite svakako uz naš program, a mi se vidimo idući ponedjeljak od 20 sati.